Pitali ste o Europskoj uniji. Evo, mene zanima kako će se razvijati naše maslinarstvo kad Europska unija uvede kvote. U Europskoj uniji uopće ne postoje kvote za maslinarstvo. Maslinari će čak moći dobiti europski novac za razvoj postojećih maslinika, sadnju novih maslina i još bolju kvalitetu maslinovog ulja. Dakle, ne samo da neće biti ograničenja, nego će Hrvatska kao članica Unije svoje ulje s dodatnom potvrdom europske kvalitete lakše prodati na europskom i svjetskom tržištu. Tu pripadamo.